Osam Bradleya, oni su u ovom trenutku u fazi testiranja, govorimo i o naoružanju i bili su na gađanju, jeli, izvršene su prve testne vožnje i probe i gađanje, sve borbeno djelovanje njegovo. Osam Bradleya će biti u mjesecu prosincu dato na raspolaganje i na upotrebu oružanim snagama Republike Hrvatske ove godine. Koliko se još možda planira? Pa nakon toga se nastavlja dalje dinamikom kako mi do sada išla, ali ovih prvih osam će biti isporučeno oružanim snagama u 12. mjesecu ove godine. Nakon toga se nastavljaju naravno svi oni Bradleyi koji su ovdje, svi oni će proći taj proces i postupak. U ovom trenutku ne možemo sad predviđati koliko će to trajati vremena, ovisno o potrebi, nije svako vozilo u istom stanju, nije svako vozilo sa istom potrebom kad govorimo o tehničkoj pripremi njegove da se može dati na korištenje oružanih snaga. S obzirom na rezultate glasova, znači vlada nekakav konsenzus oko potreba kad je riječ o opremi? Da, kao što je i predsjednik odbora gospodin Bauk rekao, da, vlada konsenzus. Jedan je samo glas bio suzdržan, je bio protiv i radi se o, naravno, potpuno jasno, kako bih rekao, i smjeru koji i odbor za obranu i vlada Republike Hrvatske i politička, naravno, javnost daje potporu, a to je svakako daljnje opremanje, modernizacija i usavršavanje oružanih snaga Republike Hrvatske. Jasno su nam svima geopolitičke okolnosti u kojima se Hrvatska u ovom trenutku nalazi i u okruženju u kojem se nalazi. Bijesne dva velika sukoba na Bliskom istoku i sukob koji je vrlo blizu nama, to je sukob i agresija Rusije na Ukrajinu i definitivno i poruke i opremanje zemalja u susjedstvu je jasna poruka da to mora i Republika Hrvatska raditi sa svojim oružanim snagama. I kao što do sada i činimo i radimo, ja ću govoriti o ovih mojih 8 ili 9 mjeseci koliko sam ministar, u tom smjeru činimo i radimo sve da bi upravo to napravili. Iz tog razloga i danas je bila ta sjednica koja je donijela te dvije bitne i ključne odluke za daljnje opremanje oružanih snaga, koja je praktički jednoglasno donešena. Kada ćeš se slati prvi pozivi za vojni rok? Mogu vam odgovoriti na prethodno pitanje, bilo je obostrano pitanje. Može. Što se tiče konsenzusa, on je bio oko dvije točke, jer su argumenti koji je iznio ministar obrane i načelnik glavnog stožera bili uvjerljivi. Nekima je bilo bitnije što će iznijeti ministar, drugima je bilo bitnije što će iznijeti načelnik glavnog stožera, ali djelovali su skladno i zato je ovakav rezultat. Hvala.